Gabriel Pače, zamjenik predsjednika Uprave Privredne banke Zagreb, svečano je uručio certifikat o razminiranosti prostora po projektu Minsko polje na području Drenik južno od naselja Slakovci Ivi Loziću, načelniku općine Stari Jankovci. Privredna banka Zagreb je u veljači ove godine donirala zakladi Hrvatska bez mina sredstva u iznosu od 700.000 kuna za pokriće troškova humanitarnog razminiranja minski sumnjive površine ovog područja, a Međunarodna fondacija za razminiranje i pomoć žrtvama mina ITF ta je donirana sredstva udvostručio sredstvima vlade Sjedinjenih Američkih Država, čime je omogućeno da se razminira dvostruko veća površina od planirane. Navedenim je sredstvima razminirano minsko polje na području Drenik južno od naselja Slakovci u ukupnoj površini od 129.336 četvornih metara, dok će ostatak sredstava biti utrošen na razminiranje na projektu razminiranja i pretraživanja pod nazivom Poljoprivredne površine i kanali na području Drenik u Vukovarsko-srijemskoj županiji ukupne površine 117.743 četvorna metra. Prilikom uručivanja certifikata Pače je istaknuo da banka u sklopu svog programa društvene odgovornosti PBZ Prijatelj kontinuirano pomaže i donira sredstvima onima kojima je pomoć najpotrebnija, a sudjelovanjem u financiranju humanitarnog razminiranja Privredna banka Zagreb želi dodatno doprinijeti kvaliteti i sigurnosti života u Hrvatskoj bez mina, jer su svjesni da problem mina i minski sumnjivoga područja danas predstavlja golem nacionalni, gospodarski, sigurnosni i ekološki problem. U sklopu svečanosti primopredaje certifikata delegacije u sastavu Ivo Lozić, načelnik općine Stari Jankovci, Božo Galić, župan Vukovarsko-srijemske županije, Đurđa Adlešić, upraviteljica Zaklade za humanitarno razminiranje Hrvatska bez mina, Marija Plesec-Pongrac, koordinatorica Ureda International Trust Funda u Republici Hrvatskoj, Zdravko Modrušan, ravnatelj Hrvatskog centra za razminiranje, te Gabriel Pače, zamjenik predsjednika Uprave PBZ-a, posjetili su radilište razminiranja u vrijeme obavljanja radova humanitarnog razminiranja na području projekta Poljoprivredne površine i kanali na području Drenik.